Načelnik Alen Prelec pohvalio je veoma aktivne brdovečke umirovljenike kojima će i ove godine, makar simboličnim iznosom, uljepšati blagdane. Dajemo u konačnici 160.000 kuna godišnje za funkcioniranje udruge, ne samo udruge, nego svih onih događanja koje oni organiziraju. Imamo klub umirovljenika ovdje ispod prostorije koje je u funkciji, jasno sad je COVID pa onda je manje funkcioniraju. Mislim da smo relativno dobro napravili vezano uz umirovljenike. Nije to dovoljno. Mi ove godine idemo ponovo sa 100 kuna svakom umirovljeniku za božićnicu. Nije to velik novac, ali mnoge njih to veseli i nažalost uz takav skroman budžet koji oni imaju i 100 kuna pomaže. Velikoj općini poput Brdovca u kojoj živi mnogo ljudi treće životne dobi svakako je potreban i dom umirovljenika. Svjestan sam toga da u budućnosti će biti sve više problema sa starijim ljudima. Mi smo evo starija nacija već, hvala Bogu ljudi duže žive, treba im skrb, bez obzira kakva, ali treba im skrb. I tu mislimo napraviti jedno projektno rješenje novog doma umirovljenika koji bi bio na jednom višem nivou, možda i u sklopu to i dnevni boravak i tako. I tu bi htjeli krenuti, odrediti zemljište na kojem bi to se gradilo danas sutra, napraviti projektno rješenje i onda raspisati natječaj i dobiti nekog, nadam se, poduzetnika, nekog ko želi uložiti novac u takav vid posla i da pokrenemo i gradnju i izgradnju doma umirovljenika. Načelnik ističe da općina kaska s ulaganjima u mlade. I želimo to promijeniti. Mladi nam, evo, u današnje vrijeme, osim kafića i možda pokojeg nekakvog drugog mjesta gdje se okupljaju, nemaju svoje mjesto. U budućnosti nam je želje napraviti klub mladih u kojem će oni imati svoje aktivnosti, svoje tečajeve, svoje druženje, učenje, čitanje i sve ono što klub mladih, jedan moderan klub mladih treba i dati njima na upravljanje. To bi se napravilo u domu u Zdencima koje je iskreno vrlo, vrlo malo se koristi i gotovo je u stvari neiskorišten, a ipak troši nekakve resurse, nekakva sredstva za održavanje i tu smo napravili projekat, ozbiljan projekat sa građevinskom dozvolom, sa proširenjem, sa jednom multifunkcionalnošću za mlade i vjerujem da ćemo uz pomoć europskih sredstava kad se raspiše natječaj jedan takav projekat izgradili i da će biti stvarno na korist svih mladih u općini Brdovac. Općina je i ove godine podijelila 10 učeničkih i 10 studentskih stipendija s naglaskom na deficitarna zanimanja koja nedostaju velikim privrednim subjektima na području općine.